Često naravno mora biti zdravlje svih nas, odnosno ljudi i članica i članova. Vidim da su mjere koje je propisao Stožer civilne zaštite da su tu, nadležnost primjenjuju. A što se tiče nadležnosti naših članica i članova na biračkim mjestima, izlaznost je jako dobra. Znači, članice i članovi itekako žele promjene unutar HDZ-a, u to sam uvjeren. Danas članice i članovi ne odlučuju samo o budućnosti Hrvatske demokratske zajednice i o smjeru Hrvatske demokratske zajednice, nego i o smjeru Hrvatske. Danas Hrvatska demokratska zajednica odlučuje o budućnosti naše Hrvatske, o budućnosti naše djece, naših mladih i uvjeren sam da će naše članstvo i članice prepoznati one koji Hrvatskoj demokratskoj zajednici nude hrabre, odlučne promjene na putu za boljitak Hrvatske i budućnosti nas. Gospodin Šeks kaže da je HDZ uvijek imao dobra dezinfekcijska i deratizacijska sredstva. Je li to politička poruka? Pa ne znam na što je gospodin Šeks mislio, nisam tumač tuđi misli. Nakon nedelje, bilo je puno žestokih riječi, mislite da ćete moći zajedno ostati u istoj stranci? Ma naravno da ćemo moći, ja osobno nisam sretan sa takvim načinom komunikacije. I molio sam više puta da sva naša sučeljavanja imamo samo unutar članstva. Razumijem interes vas medija i to je potpuno legitimno i pozdravljam vaše aktivnosti i vaš rad, ali ovo je prvenstveno i primarno unutar stranačka utakmica i mislim da bi bilo bolje i za HDZ i za sve nas da je se to odigravalo i održavalo unutar prostorija HDZ-a i da su svi kandidati imali isti tretman i da smo svi u isto vrijeme mogli doći po županijskim organizacijama, predstaviti svoje aktivnosti, svoj program, da je članstvo moglo svih nas, koliko nas je bilo kandidata, pitati u isto vrijeme, a onda nakon toga dati izjavu medijima. Nažalost,